good. Vremenu, jel uspijevate išta svirati, ili išta zadužiti za radnje? Pa imali smo jedan pokušaj da napravimo onu u kućnoj produkciji preko Zooma i napravili smo jednu zgodnu pjesmicu koja se u stvari zove Korona, Korona, parafraza na Korina, Korina, poznata pjesma. I jedno, dve, tri probe smo imali u međuvremenu, to nije bilo lockdowna, ali evo, ostalo smo sjedili doma i jedva čekali prilike za nastup, pa makar nije na basketball. Čagica. Ja mislim da jesam. Samo okay. Toliko događanja ima u gradu da se ovdje mora ispuniti. Sam rekao, uz pomoć glazbe, uz pomoć zvjezdanog sastava Superstari koji ste sada čuli, a slušat ćete ga još sat vremena, jedan veliki pljesak za ovaj veliki bend. Pomoći ćemo se i nekim vještinama, zato je ovdje naš stalni partner Cirkorama, udruga koja promiče cirkuske umjetnosti. Uživat ćete u njihovim vještinama, jedan veliki pljesak za Cirkoramu. Uštetio je Zagreb, ali razorio skoro Sisak i okolna mjesta. Odlučili smo sa ovom svečanošću malom i mi pomoći. Kako Lisinski može pomoći i kome? Glazbenoj školi Fran Lotka u Sisku. I zato skupljamo ovdje donacije, uzmite krafne, uzmite maske i donirajte svoja sredstva koliko god možete za popravak te glazbene škole, za mlade glazbenike koji sad uče glazbu, a jednog dana će je slaviti ovdje u ovoj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. S nama je i ravnatelj Tomislav Ivčić ove škole, s njim ćete moći porazgovarati. I sad prije nego što službeno otvorim ovu krasnu svečanost, dopustite mi ono što moram učiniti, jer ovo je odgovoran zadatak koji činimo, pa moramo biti i odgovorni. Dakle, ima li bolje prilike u ovim epidemiološkim situacijama nego dovoditi neki event, događaj, nego ovaj karneval, jer maske morate nositi. A za razmak su ovdje da ga drže i distancu odgovorni vatrogasci naši koji će vas strogo razmicati, ne vidim da to čine, ali morat će. Manifestaciju Lisinski pleše pod maskama, otvoreno! Idemo! Dajte jedan veliki pljesak za Rajku.